Brine li vas tijek sezone s obzirom na nisku razinu procijepljenosti, pogotovo u dalmatinskim županijama? Ono što je dobro je to je izuzetno dobar postotak u turističkom sektoru i turističkih djelatnika koji su se odazvali na cijepljenje, ali svakako da treba voditi računa da se što veći broj naših građana treba cijepiti. Upravo i zbog turističke sezone i kad uspoređujemo sa našim obalnim županijama, mislim da je to vrlo važan segment. Ono što je bitno da se svi ne možemo sada opustiti i da moramo biti svjesni da je COVID s nama. Vidite što se dogodilo sada u Portugalu, upravo zbog ovog delta virusa. Portugal je, koliko znam, sada opet u jednom dijelu lockdowna, tako da moramo voditi računa o tome i upravo je to razlog zašto ćemo krenuti na, imat ćemo sada sa županijama sastanke, to će biti ovu subotu na Hvaru, upravo s ciljem da nas se županije i župani i gradonačelnici, jer su oni predsjednici skupština u turističkim vijećima, regionalnim turističkim zajednicama, lokalnim turističkim zajednicama i također i njih ćemo pozvati dodatno, da vidimo da nas oni izvijeste što oni rade upravo na pripremama, odnosno na odvijanju tijeka. Je li malo kasno sad za to? Nije, mi cijelo vrijeme s njima razgovaramo. Znači, vi ako pratite, znači redovito mi održavamo sastanke sa regionalnim turističkim zajednicama, skoro svaki tjedan. Dogovaramo s njima, imaju i oni znači, obavezu razgovarati sa županima, zadnji puta na sastanku i sa predsjednikom vlade, gdje je i predsjednik vlade zamolio da se angažiraju, s obzirom da imamo neke nove župane, da se angažiraju sa regionalnim turističkim zajednicama, direktorima, znači po terenu oni znaju što se događa. Mi ovdje ne možemo znati, ja sam ih zamolila zadnji puta na sastanku da nemaju velike manifestacije događanja, da vode računa tome, da turisti upravo traže mjesta gdje mogu imati sigurnost, bez nekakvih masovnih okupljanja i na taj način jedino možemo biti i dalje ostati sigurna turistička destinacija.